rakica se pije predjelo i za veselje, a poslije kad se jede, odjede, onda se prelazi na gemišt i na vino i tako. Ona je i poslije se pije oko 3-4 sata, opet za javuznu, popije se rakija, pa se javuzna, pa i tako ona ide. Ona ne ide da je piješ cijeli dan, jer nije dobro piti cijeli dan.